Evo, Mario, za naše slušatelje predstavim malo radio postaju Široki Brijeg, da se evo i oni pobliže upoznaju od kad radite, kako radite i koji su problemi. 10. travnja 1992. utemeljen je radio Široki, odnosno tada se prvi puta čuo glas u eteru voditelja Širokobriješkog radija, koji je nastao zapravo iz prijeke potrebe u tom vremenu, čim sam spomenuo nadnevak 10. travnja 1992. Oni malo stariji znaju kako je to bilo vrijeme, vrijeme velikih iskušenja, vrijeme agresije, ugroženosti hrvatskog naroda i prostora na kojem žive. Jednostavno tih prvih dana radio je bio praktično servis koji je najavljivao opasnost i pomagao građanima da saznaju one životno važne informacije u tom vremenu. Iako je jedna glava spašena zahvaljujući tome, ja sam izuzetno sretan kao čovjek koji je vezan za radio Široki već 20-ak godina na ovaj onaj način, od njegovih samih početaka kao suradnika, posljednjih 13 godina kao glavni urednik, odnosno kao ravnatelj. Naravno da su ambicije o tome kako treba izgledati radio Široki bile skromne, odnosno nije se išlo zatim da to bude na razini nekog profesionalnog medija, programa i ostalog, znači isključivo se išlo s tim temeljnim informacijama, radilo se s jako skromnom opremom, 2, 3, 4 čovjeka. Kako je vrijeme prolazilo, naravno da se javila potreba za modernizacijom, za iskoracima i u tehničkom i u programskom smislu. Vlasnik radija Široki Brijeg je općinsko vijeće Širokog Brijega, dakle riječ je o javnoj radiopostaji u 100% vlasništvu općinskog vijeća. U tim prvim godinama nisu bila riješena i radnopravna pitanja, vjerojatno slična situacija koja je mučila i druge postaje. Slijedilo je razdoblje onda jedne konsolidacije, s druge strane problematike s ukidanjem hrvatskog predznaka, s dobivanjem dozvola od regulatorne agencije za komunikacije i tako dalje i tako dalje. Ali mislim da su pravi iskoraci kada je u pitanju i program, i kada je u pitanju i tehnika, i kada je u pitanju rješavanja radnopravnog statusa djelatnika, dakle redovita isplata plaća, sistematizacija radnih mjesta, uplata doprinosa i svega, napravljeni negdje od sredine, negdje od 2005. pa na ovamo, i mogu i s ponosom konstatirati da smo unatoč svim poteškoćama uspjeli u ovih posljednjih 7-8 godina u potpunosti izmiriti sve obveze po pitanju poreza, doprinosa. Hvala Bogu, ne kasnimo ni s plaćama. Istina, one nisu sjajne ili na nekoj jako visokoj razini, ali su barem do sada bile redovne, a uspjeli smo ishoditi dozvolu za 3 odašiljača, znači na kotama na području Gruda, Mostara i Širokog Brijega, čime pokrivamo Mostar, dolinu Neretve i cijelu zapadnu Hercegovinu, znači praktično smo regionalni mediji. I koliko vas sad ima zaposlenih? Trenutačno je 8 stalno zaposlenih. Naravno, ja bih volio da je više. Po meni bi nekakva objektivna brojka bila 12-13 ljudi, ako bismo željeli to raditi u potpuno profesionalnom smislu, da svatko radi svoj posao, ali kao na svim sličnim malim radijima, kažem malim u smislu broja zaposlenih,
većina nas je prinuđena raditi više poslova kako bismo preživjeli, pa onda nije čudno ni da je ravnatelj nekada i speaker, nekada voditelj, nekada urednik, nekada voditelj marketinga i slične stvari, jer drugčije jednostavno ne ide ukoliko se želi preživjeti, posebice stoga što je kriza jako izražena posljednje 2-3 godine barem kod nas, gdje svi mediji silno trpe zbog pada marketinških prihoda, jer sve tvrtke su počele kresati svoje proračune prvo na marketingu, pokušati na tome uštedjeti, što se odrazilo i na prihode Radija Široki Brijeg, ali opet s druge strane još uvijek uspijevamo uprihoditi dosta značajna sredstva. Naime, mi jesmo u općinskom vlasništvu, ali svih ovih godina otprilike negdje između 85 i 90% prihoda ostvarujemo vlastiti marketing. Koje su značajke neke vaše programske šeme i što to slušatelji u Širokom mogu čuti sa vaše radio postaje? U svakom slučaju slušatelji žele čuti svaku pa i najmanju servisnu informaciju. Dakle, za mene novinarstvo nije ništa manje vrijedno ako je riječ o lokalnom, odnosno regionalnom mediju, ako se mi bavimo pitanjima ima li električne energije, nema, ima li vode, koji film igra u kinu, koja utakmica je na rasporedu, kada počinje nastava u školi, obavijesti iz doma zdravlja, znači stvari. To je ono što se sluša u svakom domu. Dakle, to je osnovna stvar, taj servis mora biti apsolutno pokriven. Nadalje, cilj je koliko se gotovo može ostvariti kontakt sa slušateljima. Imali smo dosta tih kontakt emisija, posebice slušan recimo srijedom Otvoreno, u kojoj su slušatelji komentirali goruće teme života grada i regije na, rekao bih, jako osebujan način, pa se moglo čuti svega i svašta u smislu da su ljudi iznosili svoje osobne životne probleme pa do onoga što je potrebno zajednici kako bi svi skupa bolje živjeli, pa je dolazilo i do zanimljivih prijedloga od kojih su, drago mi to istaknuti, neki realizirani. Na primjer, u nas je gradski bazen bio dugo zatvoren, pa se pokrenulo pitanje gradskog bazena, pa je otvoren možda upravo zahvaljujući tim nekim reakcijama, pa je kino dvorana dugo bila također izvan funkcije, pa se postavilo pitanje, pa je to ipak potaknulo određene strukture da se pokrenulo. Idemo i s prijenosima uživo nogometnih košarkaških utakmica, i to su dosta slušani programi. Široki Brijeg je i mjesto koje se prepoznaje jako po sportu i to radimo. Naravno, imamo svoju internet stranicu već desetak godina i tu objavljujemo vijesti. Također, putem interneta mogu nas slušati svi oni koji žele u cijelom svijetu, tako da unatoč svim poteškoćama nastojimo biti u korak sa zahtjevima modernog vremena. Ništa, meni za kraj ovog razgovora ostalo samo da se zahvalim i da ti poželim da nam uskoro dođeš i u Bosoč. Hvala lijepa i na ovom razgovoru, i iskreno se nadam da ćemo se uskoro vidjeti u Busovači na jednom ugodnom druženju i da ćemo u buduće